after each lightning strike. I'll give you a slow motion replay of it. Znači, tu je praktički vedro koji oblačić oko mjeseca, a gromovi lupaju po vedrome. To je mjesec i doslovno. Znači, sad sam gledao na karti satelitskoj, polovina se je... praktički prošla. Ovdje je praktički lupa po vedrom nebu. Što nisu velike oblaci, to se vidi se da je ono, iznad oblaka ono, raštišeno, kako bih rekao. A to sam na jednom mjesto lupa cijelo vrijeme. Samo na jednom mjestu. Znam video, gledala sam.
opet dolazi iz Slovenije. Još jedna. I vjetrovi se za čudo okreću svi prema Zagrebu. Ono, usmjeravaju se u Zagreb. Meni prikazuje da ide prema dolje. Da vidim. Ništa. Meni prikazuje da ide prema dolje. Znači to. To. Znači, ona, mi smo tu. Znači, ova nas je praktički skoro prošla. Znači, ali ima, evo, u... Vidi je kolika je. Ta. Sad možemo vidjeti kuda se ona kreće. Sad malo o tom svijetu. Znači, vidiš ovako kada ide. Znači, ide prema, baš ima ovaj luk prema Zagrebu. Ima još ova ogromna, vidi kolika je. Se još stvara. Tu se stvara, evo, tu se samo stvaraju. Evo, ova je nas je skoro prošla. A ova će doći izgleda prema nam, evo, ako pogledamo, samo malo. E, kretanje. Da, vrti se, ide prema.